islamskim tekstovima Novog Zavjeta nalazi se na više mjesta različita izvješća o Isusovu uskrsnuću. Tu su najprije izvješća o svjedočenju žena, zatim Isusovih učenika Petra, Ivana i Tome, pa onda ono izvješće o dvojici učenika na putu u Emaus. Za 11 učenika Isusovo će uskrsnuće postati stvarnost njihova osobnog života tek kada ponovno u susretu s uskrsnim osjete onu prepoznatljivu ljubav koju su za života osjećali i kad na tu ljubav oni odgovore vlastitom ljubavom. A to je moguće samo uspostavljanje mosta između raspetog i uskrslog, dakle između njihova prošlog života koji je protekao u nasljedovanju Isusa i ovoga sadašnjeg života koji treba biti u znaku svjedočenja za uskrsloga. U susretu s učenicima uskrsli Isus ima za njih nešto posve novo, jedan prepoznatljivi pozdrav koji nije bio poznat za njegova ovozemaljskog života, a taj pozdrav glasi mir vama. Baš zato, jer je to nešto novo, to nije samo pozdrav, već istodobno i veliki dar uskrsloga koji učenike oslobađa sumnje i straha. Naime, svaki oblik mira ima svoj temelj u sigurnosti. Samo onaj čovjek, muškarac i žena, koji su sigurni da im ne prijeti nikakav oblik neposredne opasnosti, oni mogu u sebi osjećati mir. Mir vama, jer su riječi koje nijednog čovjeka ne ostavljaju ravnodušnim, nezainteresiranim. Odatle i onaj lijepi pozdrav svećenika kada u vrijeme blagoslova obitelji odmah na početku zajedničke molitve s ukućanima kaže mir kući ovoj i svima koji u njoj prebivaju. Šaljući svoje učenike u propovjedanju, Isus ih je upozorio da zazivajući mir pozdravljaju sve one u čije kuće budu dolazile. Oni koji su prijatelji mira, oni će taj mir i prihvatiti. A od onih drugih, od njih će se taj pozdrav i želja za mirom vratiti natrag bez ploda. Iako smo to u ovo vrijeme korone, ovih zadnjih godina i godinu i nešto, prestali činiti iz tih nekakvih mjera, način pružanja mira jest onako kako je to manje više posuda prihvaćeno i uobičajeno, pružanje desne ruke i rukovanje. Ratnik je nosio u desnoj ruci mač, koji je bio i sredstvo napada i obrane. Kada bi nekome želio pružiti mir, onda je oslobađao desnu ruku od oružja i rukovao se s povjerenjem da onaj drugi kome je pružena ruka neće to zloupotrijebiti. Danas, kada živimo u jedno potpuno drugo i drukčije vrijeme, vrijeme zgužvano sa svih strana, prisjetimo se koliko nama nedostaje mira i je li nam uopće nedostaje. S kolikima i mi danas nastavljamo živjeti u neslozi, u svanju, u nemiru. I koliko bi dugačak bio popis kada bismo ga samo za sebe išli sad sastavljati, a na kojem bi se našli svi oni od kojih okrećemo glavu i s kojima ne želimo razgovarati, pravdajući se nekakvom našom uvrijeđenošću, povrijeđenošću,
trpljenjem zbog nepravde, a kao Isusovi učenici i učenice, jesmo li ikad razmišljali o tome, ako je to tako, ako smo svi uvrijeđeni i povrijeđeni ponašanjem drugih oko nas, a koga će onda Isus poslati? I tko će uopće moći donijeti mi ovome vremenu? Kazat ćemo onako pomalo, pobožno, sklapajući ruke, da nam u tome samo Bog može pomoći. Točno. Ali i Bog je nemoćan ondje gdje netko ne želi osloboditi ni otvoriti svoje srce i svoju ruku od oružja mržnje, kako bi se rukovao, kako bi mogao pružiti mir onom drugome. Isus, koji je najbolje osjetio moć mržnje i zavisti, on prvi svima želi i pruža mir, a onda šalje i svoje učenike, svoje učenice, šalje i svim ljudima dobre volje, s riječima mir vama. U prvi mah, 11 su, vidjevši Isusa i čuvši njegove riječi, mir vama, i te kako su se bili prepali. Mislili su da vive u tvaru. Ne doživljavamo li i mi u našim svakodnevnim susretima iste ili slične reakcije? Kada nam netko ponudi mir kao rješenje naših sukoba, naših problema, nismo li i mi sumnjičavi i u strahu? Svojim ukazanjima uskrsli Isus je svojim učenicima ne samo vratio, nego i duboko produbio sigurnost koju su osjećali s njim za života. Kada bi crkva danas, bez obzira na sve nemire svijeta, bila više svjesna koliko je ona snagu primila u tom daru uskrslog Gospodina, svijet bi imao nadu unatoč tolikom beznađu koje posuda oko nas proizvode mržnja i ratovi. Ako smo i mi u sakramentu pomirenja i u vazmenom slavlju doživjeli mir uskrslog Gospodina, onda ne bojmo se biti i njegovi glasnici. Glasnici mira pred drugima, pred onima s kojima i pokrenima.